To se dešava ka puno svijeta. Znači, u današnje vrijeme, nažalost, možda na sreću, ali možda više nažalost, dosta posla je u uredu gdje sjedite 8 i više sati. Znači, ako sjedim 8 i više sati, otprilike ovako, ja sam u idealnoj formi za šta da sjedim. Znači, malo se pogrčim, zbacim glavu, tipkam nešta, skrate se svi mišići tu kukova, zdjelica se stavi u jedan čudan položaj i nastanu problemi. Da bi se to izbjeglo, bilo bi odlično, to jest ne samo odlično, nego bi stvarno trebali svaki sat vremena ili svaki 45 minuta napraviti jedno nekoliko minuta, idealno bi bilo 5 minuta vježbe za mobilnost i kukova i vježbe za reset. Vježbe za reset možete napraviti čak i ovdje na stolu, znači na ovaj način, ako ne možete na pod. Na taj način ćete probuditi malo neke leđne mišiće koji su zaduženi za posturu, da vas iz ovoga ispravilo. Druge stvari, mobilnost kukova. Znači, vrlo jednostavno. Treba vam malo prostora, dođete ovdje, spustite se, gurate u jednu stranu, gledate u drugu stranu. Napravite dinamički gore-dolje. Jedno desetak puta. Onda se okrenete u jednu stranu. Da segnete sa ovaj dio. To isto napravite na drugu. Znači napravimo 10 puta. Na tu stranu možemo 10 puta i druga. Okrenemo se ovdje. Sljedeća vježba. Spustite se ovdje. Zadnju ložu i pustite se ovdje u kukov. Znači kako to izgleda? Znači ovdje ste, možete napraviti ovo. 5 puta. Napravite ovo da još malo više raširite. I možete s te pozicije ići prema gore. Pa se ponovno spusti dolje. I ovo napraviti nekoliko puta. Ako sve ponovite nekoliko puta, bit će ukupno 3 do 5 minuta i to će vam omogućiti da jednostavno resetirate tijelo i da spriječite neke bolove u leđima koje se mogu desiti.